zajedničko prijateljstvo, druženje koje se i dan danas nastavlja, a jesu li se u tim mjesecima i mjesecima druženja uspjeli dovoljno dobro upoznati, to ćemo provjeriti u jednom malom kvizu koji smo nazvali Koliko poznajem ovog drugog. Spremni? Skoncentrirati. Može. Možda ćete znati, telepatija, a možda i ne, izvolite. Što radimo sad? Majko Milano. Igra kreće, a prvo pitanje tiče se Marka Tolje. Mija, znaš li da je Marku uskoro rođendan? Točnije u srpnju. Koji datum tražimo? To ja moram napisati sad. Okrenite. Aj, neću ga sad izvrgnuti. 3.7. Mija zna kad je Marku rođendan. Znaš li kako se zove Nina prva knjiga? Napiši. Hint jedina za sad. Mija je napisala. Okrenimo. Cesta do sna. Kako si loš. Ajde, izvuko si se sad malo, barem znaš ref. Ne, nemoj ga braniti. Ko piše knjigu sa 23 godine? Pa, tako je. Hvala, nice. Koliko je Marko do sad osvojio porina? To ja malo, kao toliko ih ima. Daj malo pogledaj ono, vizualno svoju ladici. Dobro. Sad ako si napisala više nego šta... 5 je točan odgovor. Vizualizirala sam si ono, u tvojoj kući onu policu, pa sam pokušala sjetiti koliko je bravo. Bilo. S kojim će pjesmom ove godine Mija nastupati na CMC festivalu u Vodicama? Već vidim da je nešto krivo. I ja. Odgovor je... Dobro, idemo dalje. What? To će mi biti sljedeći single. Mija, da se razmisli malo o izboru prijatelja. Da, hoću. Koji odjevni predmet Marko najviše voli i skuplja? A dobro, ovo je onako relativno basic. Ne, kravate je točan odgovor. Ajde da ti nešto ne znaš. To sam te samo malo kao da se bolje osjećaš. I koja je popularna pjevačica Min veliki uzor? A to moraš znati. To mora znati jer je jedno morao pogledati cijeli live koncert na Netflixu. Ok, da. Onda sam pogodio jer mi je bilo strah od ove tu. Koje actually znam, koja je i ona neka starija country pjevačica koja ti je baš top, koja se zove, za koju ja nisam Alison nikad čuo. Krauss. Alison Krauss, za koju ja nisam nikad čuo. Nije ti ona bolja Taylor? To samo što nisi za nju čuo, to sve govori. Ali vidiš da se sjećam da ti je ona među omiljenima. Ono što smo mi naučili iz ovog izazova da je Mija stvarno dobra prijateljica.